Dobar dan, evo nakon dugog ljeta koje je prošlo sa puno, puno teških treninga, javljamo se i sa prvog natjecanja prvenstva Zagreba i nalazimo se upravo ispred ove predivne velike dvorane u kojoj još nikada sad nismo bili. Natjecanje se održava za kadete, juniore i seniore u borbama i tehnici. Našli smo tu svoju žrtvu prvu, Kristof. I kako si, s obzirom da je tebi ovo prvo natjecanje, prva borba i još si negdje na početku, kako se sjećaš? Pa super, ono, jedva čekam da počnem, nadam se da ću pobijediti, da ću doći do finala, možda zlato, ko zna, pa ćemo vidjeti. Ok, super, znači očekuje se vrh, sami vrh. Razgibavanje vidim, špaga, samo što nije. Kak je, se zagrio dobro? Jesam, evo, znojim se, već smrdim. Super. Znači, evo, puno sreće ti želim i da jednu petaka. Sretno. Poznato, poznato. Tun, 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 tun. Evo, neovisno o rezultatu, tvoja prva borba je gotova, pa dojmovi, kako si se osjećao? Pa super, ono, adrenalin, taj osjećaj jednostavno odlično. Jesam izgubio, protivnik je bio imao mrvicu više snanja. Ali na idućem natjecanju kad se vidimo, ćemo vidjeti ko će biti bolji. Znači, oklade sve na tebe stavljamo u drugo natjecanje. Tako. A šta kaže trener o tome, kako ti se borio natjecatelj? Sve super, malo više čuvat glavu i bit ćemo pet za pet. Hvala.